Vukovaru se nastavlja akcija raščišćavanja i djelomičnog uklanjanja ratom oštećenih objekata. Jedan od takvih je i bivši Vupikov minimarket na Bogdanovačkoj cesti. Na raščišćavanju rade pripadnici Hrvatske vojske, a danas ih je obišao i vukovarski gradonačelnik Željko Sabo. Inače, spomenuti program se ostvaruje prema sporazumu o provedbi inženjerijske obuke HV-a pružanjem pomoći gradu. Tijekom ovogodišnjeg trajanja akcije planirano je očistiti 60 lokacija. Tijekom posljednje 3 godine, koliko program traje, u gradu na Dunavu očišćeno je 311 lokacija. Dobrovoljno vatrogasno društvo iz Ivanovca zaprimilo je vrijednu donaciju svojih francuskih kolega. Organizacija međunacionalne solidarnosti već nekoliko godina djeluje na području Slavonije, a do sada je 15 potpuno funkcionalnih vozila za gašenje požara završilo u okolnim vatrogasnim društvima. Danas u Ivanovcu završila 2 takva vozila koja će uz pripadajućih 50 odijela i opremu umnogome olakšati posao tamošnjim vatrogascima. Općina Bilje odobren je IPA projekt prekogranične suradnje sa Srbijom vrijedan približno 380 tisuća eura. Riječ je o projektu namijenjenom proizvođačima ekološki uzgojene hrane i drugima uključenima u takvu proizvodnju, a trajat će 18 mjeseci. U prvih 6 mjeseci radit će mapiranje proizvođača na prostoru Osječko-baranjske županije, kojih je za sada registrirano 200-tinjak, no nikada nije odrađeno detaljno mapiranje. Najveći je problem u tome što mali proizvođači nemaju dovoljno svojih proizvoda kako bi napali veliko tržište. Ovaj projekt omogućit će im okrupnjavanje, plasman i u Slavoniji i u Vojvodini, ali uz zadržavanje vlastite autohtonosti proizvoda. 20-godišnji osječki atletičar Ivan Horvat popravio u Splitu vlastiti i apsolutni rekord Hrvatske u skoku s motkom, koji sada iznosi 561 cm. Horvat je dakako bio najuspješniji sudionik 10. međunarodnog mitinga Split 2013. održanog u Parku Mladeži. Višestruki hrvatski prvak, rekorder i olimpijac popravio je za 1 cm svoj dosadašnji rekord. Atletičar osječkog Slavonija Žita preskakao iz prvog pokušaja 500, 520, 540 i na kraju 561 cm, a potom je bezuspješno pokušavao preskočiti letvicu na visini od 572 cm. Horvatov trener Josip Gašparac uvjeren je kako se u nastavku sezone mogu očekivati novi rekordi. Osječanka Dona Vekić nastavlja svoj uspon na ljestvici najboljih tenisačica svijeta. 17-godišnja Osječanka ponovno je napredovala za 2 mjesta i od danas je na 76. mjestu VTA ljestvice s 816 bodova osvojenih na 16 profesionalnih turnira. Dona je ostala najbolje plasirana hrvatska tenisačica, a ujedno i najmlađa tenisačica među 100 najbolje rangiranih svjetskih igračica. Dona se trenutačno priprema u Zagrebu za nastup na 2. ovosezonskom Grand Slam turniru na pariškoj zemlji Roland Garrosa. Za sutra nam prognostičari najavljuju djelomice sunčano vrijeme s promjenljivom naoblakom, rijetko uz mogućnost za kratkotrajni pljusak ili malo kiše. U većem dijelu Hrvatske puhaće slab, a ovdje na krajnjem istoku do umjeren sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka kretat će se ujutro od 5 do 10, a tijekom dana između 19 i 24 stupnja Celzijeva.